prave razlozi su uistinu brojni. Neki od njih su naravno nedovoljna novčana primanja, uvjeti rada, nemogućnost pronalaska prvog zaposlenja, velik porez i slično. Naša država, konkretno ako govorimo o cijeloj Bosni i Hercegovini, nema jasan stav po tom pitanju, kao ni prijedloge rješenja za ovu situaciju. Stoga evo smatram da mi u Zapadno-Hercegovačkoj županiji trebamo napraviti određene iskorake. Moj predmet inicijative je da se porez na promet nekretninama za mlade bračne parove, a i mlade osobe do 35 godina, s dosadašnjih 5% smanji na simboličnih 0,1%, te da se Zakon o porezu na promet nekretnina Narodne novine ŽZH broj 17/99 izmijeni. Ovim navodim, naravno da se mora raditi isključivo o kupnji prve nekretnine. Mislim da bi ova inicijativa olakšala rješenje stambenog pitanja mladih te mladih bračnih parova. I evo, ja vjerujem da ćete svi zastupnici imati razumijevanje i podržati ovu inicijativu. Naravno, ne smatram da danas trebamo u ovoj inicijativi glasovati. Ja predlažem da ja dam vama predsjedniče, odnosno tajnice, pa da to reguliramo na način da to je.